Čitajte u novom broju Tragova časopisa za srpske i hrvatske teme. Dušan Marinković o Stanku Koraću, povjesničaru i teoretičaru književnosti, te glavnom uredniku u Srpskom kulturnom društvu Prosvjeta. Miloš Hrnjaz o pravnim kvalifikacijama rata u Hrvatskoj od 1991. do 1995. i njihovim reperkusijama na odnose Hrvatske i Srbije. Vinko Korota i Drača o diplomaciji Sjedinjenih Američkih Država usmjerenoj ka predstavnicima Srba u Hrvatskoj od 1991. do 1995. kroz prizmu povijesti međunarodnih odnosa. Milan Radanović o internaciji srpskog stanovništva s područja Kotara Petrinja u ustaške logore Jasenovac i Stara Gradiška u svibnju 1942. Dejan Jović piše detaljan prikaz najnovije knjige srpskog i britanskog povjesničara Dejana Đokića Concise History of Serbia, sažeta povijest Srbije. Tragovi u novom broju objavljuju i sjećanje Jasmine Lukić na Dubravku Ugrešić. Svi članci dostupni su na portalu hrvatskih znanstvenih i stručnih časopisa Hrčak. Tragovi, časopis koji ne izbjegava važne teme.